preuzeti reprezentaciju. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Je, danas baš točno je 7 godina od kad sam preuzeo reprezentaciju. Nisam sigurno očekivao da će to trajati ovaki dugi period. Nisam očekivao ni ja, a niti vi da ćemo imati 7 godina osvojiti 3 medalje, da ćemo imati ovakve uspjehe. A ono što mene veseli da i nakon 7 godina imam jako puno motiva, puno veselja doći na okupljanje, biti s reprezentacijom i to je ono što je meni zaista fascinantno. Voditi reprezentaciju je čast, obveza, ponos i evo, puno puta sam rekao najljepši posao koji sam ja radio, koji ću uopće raditi. Evo, hvala svima koji su ovih 7 godina bili uz reprezentaciju, oko reprezentacije. Sigurno kad sam taj dan to prihvatio, nisam uopće očekivao da će biti ni 7 mjeseci, a kamoli 7 godina. Međutim, evo, tako se stvari posložile, ispalo je sve najviše moguće i lijepi trenuci su iza nas. Nadam se, bit će ih još. Imamo mi kvalitete, kažem ja, i motiva da još nešto napravimo. I još jedan put, evo, hvala svima koji su bili oko reprezentacije i svima vama na praćenju, podršci. Lijepi trenuci, ali ne živi se od toga. To je iza nas, idemo dalje.